Pa, gledajte, jedino što mogu najaviti film koji se zove Koja je ovo država. To je jedna komedija apsurda za koju vjerujem da može zainteresirati publiku. E sad, da li će film biti hit ili ne, hitovi se događaju, oni se ne planiraju. Što se tiče samog filma, film se sastoji od tih priča, gdje je centralna priča, priča o ministru koji je došao postaviti kamen temeljac za novo krilo zatvora i prilikom obilaska zatvora je sam sebe zaključao u ćeliju i ne želi izaći. E sad se oko nje, nagovarajući da ga izađe, se angažira i savjetnik predsjednika Republike i ravnateljstva i državni odvjetnik i njegova žena i predsjednik vlade i predsjednik Republike. Svi oni pokušavaju da ga izvuku vani, ali nekako im to ne uspije. Hoće li publika otići iz kina opuštena i nasmijena ili s gorkim okusom u ustima s obzirom na to koja je ovo država? Pa gledajte, znate, teško mi je odgovoriti na to pitanje jer nisam u to 100% siguran. Znate, ovaj naslov sam kaže da nisam siguran da li ćemo se svi, da se možemo, da se svi mi smijemo, ali ne znam kako da li ćemo se smijati na kraju.